Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u posebnom izdanju Bujice petkom, a posebno je i zbog toga jer je ono predizborno, jer je ono u skladu sa pravilima o praćenju predsjedničke kampanje, a prva gošća večeras u Bujici od kandidata je profesorica doktorica znanosti Branka Lozo, predsjednička kandidatkinja stranke Dom i nacionalno okupljanje. Gospođo Lozo, dobra vam večer i hvala vam lijepa što ste se eto odazvali našem pozivu. Hvala vama na pozivu i dobro večer. Idemo bez prevelikih riječi sa pjesmom i vrlo upečatljivim kadrovima najpopularnije kandidatkinje oporbene desnice vidjeti kako je to izgledalo i tijekom prikupljanja potpisa i tijekom predaje potpisa, ali i tijekom takozvane predkampanje. Yeah.
O profesorici Lozo je već toliko toga rečeno, barem u Bujici, možda ne toliko u drugim takozvanim mainstream medijima, da je možda ovo što ste sada vidjeli zaista nešto što hrvatskom narodu vraća vjeru. Večeras nećemo imati javljanja, večeras nećemo imati previše priloga iz jednostavnog razloga jer ova dama zaslužuje da je se čuje, da je se ne prekida i da zaista vidimo što ona nudi hrvatskome narodu. Gospođo Lozo, zbog čega ste se uopće odlučili upustiti u ovo, u predsjedničku kandidaturu, u jednu, neki bi rekli, vama možda i nepotrebnu avanturu, jer imate impresivnu karijeru sveučilišne profesorice, jer ste majka petero djece. I zapravo, šta vam to treba? To je pitanje koje sam toliko puta čula u ovo kratko vrijeme, u ovo razdoblje koje ste vi u ovom kolažu jako lijepo prikazali. To je bilo zbilja intenzivnih jedno mjesec i pol ili dva dana. I kada bi čovjek gledao iz pozicije svoje komoditeta, zaista bi takvo pitanje što mi to treba bilo na mjestu. Međutim, ja sam osjetila u jednom trenutku, a to je bilo zaista pred ovu kampanju, da se, što se mene osobno tiče, na određeni način ispunilo vrijeme. To ne znači da sam ja na svom poslu napravila sve i da više nemam što raditi na poslu. U obitelji čovjek uvijek može naći potrebe da doprinosi na bilo koji način. Ali ja sam htjela ovoj Hrvatskoj, svojoj Hrvatskoj, jednostavno pokloniti jedan dio sebe, svoje aktivnosti, svog djelovanja za koje sam vjerovala, a moram priznati u donošenju te odluke su mi znatno pomogli i članovi obitelji i članovi moje stranke, da se sa Hrvatskom nešto napravi što je Hrvatskoj sada nužno. Hrvatska je u jako lošoj situaciji po brojnim pitanjima. Hrvatsku treba izvesti na pravi put, treba napraviti zaokret i ja sam htjela biti sudionik te promjene na bolje. Ja se čvrsto nadam i vjerujem da hrvatski narod, hrvatski birači će prepoznati to što ja želim ponuditi zato što ostankom u ovakvom miljeu u kakvom živimo sada, Hrvatska tone u sve veći i veći glib. Hrvatskoj treba, usuđujem se to reći ovdje, Hrvatskoj treba spas. Ono što je također zanimljivo, pored službenog slogana kampanje Biram dom, često u svojim javnim istupima i u kontaktima sa simpatizerima, ljudima na terenu, ističete jednu sintagmu novo hrvatsko proljeće. Što je za vas to novo hrvatsko proljeće? Novo hrvatsko proljeće je ono što ovaj zamah koji ja sada vodim i predstavljam donosi Hrvatskoj. Dakle, treba nam jedna suštinska promjena koja se odnosi na pročišćenje od jugokomunističkog nasljeđa. To je, čini mi se, jedna od najvećih nevolja koja je zadesila Hrvatsku, zato što se infiltrirala u sve segmente društva. Pa mi često puta kažu sugovornici da uopće ne razumiju o čemu ja pričam, zato što se taj duh, to nasljeđe jugoslavenizma, te ideje štetne za Hrvatsku, uvlačilo malo po malo, malo po malo, a ljudi su se navikavali i postajali možda čak i apatični, više ne reagiraju onako kao što bi reagirali u neka druga vremena koje su bile bliže pobjedi u Domovinskom ratu. Recimo, kad vi imate danas, sada prije koji dan, na Filozofskom fakultetu u Zagrebu organiziranu
proslavu 29.11. dana Republike. Uspjevanje jugoslavenskih pjesama, mahanje jugoslavenskim zastavama. I nitko ne reagira. Niti Ministarstvo obrazovanja, znanosti, obrazovanja i športa, niti Ministarstvo kulture, niti premijer, niti predsjednik, nitko živ. To su stvari koje ja ne želim da postanu normalne. Onda imate djelovanje kroz Ministarstvo kulture. O tome možemo malo detaljnije govoriti možda za koji časak. Ja bih htjela reći da je novo hrvatsko proljeće potrebno da se Hrvatska vrati Hrvatima. Hrvatska se gubi u tom jugoslavenizmu, gubi se u naletima srpskog svijeta, gubi se u naletima globalizma, gubi se zbog vodstva na čelu države i od strane predsjednika Milanovića i od strane premijera i čitave strukture, gubi se u nedostatnom domoljublju i nedostatnoj onda brizi o uređenju države. Očete opasnosti od ideja koje nameće Brisel, očete od pravne nesigurnosti koja se također razgranala u državi. Ja navodim primjer, neki dan navodno ode na odsluženje kazne zatvorske Nadan Vidošević. A više nitko ne zna niti što je on skrivio, šta je kome ukrao, tko je on uopće. Jedna potpuna pravna nesigurnost koja također doprinosi nestabilnosti u zemlji. Pa vojna nedostatna kompaktnost u vođenju obrane. I tako možemo nabrati redom. Ono što je najgore, dakle, koju god temu u Hrvatskoj ili područje javnog života dotaknete, tu ima prostora za poboljšanje. Zbog toga je potrebna jedna snaga u kojoj bi se uključio čitav hrvatski narod. Da se dignu, da se probude, da nešto svi zajedno napravimo. To je novo hrvatsko proljeće. Gospođa Lozo je zapravo u kampanju ušla kao prva kandidatkinja, za sada jedina, koju su na startu kampanje vrlo žestoko napale Pupovčeve Novosti, koje se financiraju i dalje, će se financirati iz državnog proračuna Republike Hrvatske. Naravno da je to bilo radi njezine borbe za istinu, a bez cenzure ćemo sada vidjeti prilog iz Bjelovara, gdje je gospođa Lozo održala jednu pres konferenciju i nije zaboravila zapravo napomenuti kako ta nepravda, netransparentnost i politička trgovina daje neke rezultate na terenu na uštrb ne samo interesa i prava većinskog hrvatskog naroda, već zapravo se sa takvim ponašanjem, barem onim što se događa u Bjelovaru, zbog tog nakaradnog izbornog sustava, stvara jedan loš dojam i onim poštenim predstavnicima raznih manjina, pa i tako, recimo, poput Nenada Vlahovića kao predstavnika srpske nacionalne manjine, zapravo stvaraju se loši odnosi, truje se veze među ljudima zbog privilegiranosti odabranih. Pogledajmo sad bez cenzure, jer to druge televizije pustile nisu, u cijelosti izjavu gospođe Lozo, zbog koje se našla na žestokom udaru Pupovčevih Novosti. Htjela sam izraziti svoje osobno mišljenje kao predsjedničke kandidatkinje, jer smatram da se radi o situaciji u kojoj može doći do jednog opasnog presedana. Naime, kada bi se izglasala promjena statuta u ovom smislu, istog časa bi se pripadnici tih nacionalnih manjina mogli za sve buduće situacije pozivati i vikati da su to njihova stečena prava. Dakle, dalekosežnost ovakvih
promjena statuta je, možemo čak reći, i nesaglediva. Jer kao što smo čuli, radi se o velikom broju nacionalnih manjina koje žive u ovoj županiji, koji su zaštićeni, zadovoljni, dijele dobro i zlo sa pripadnicima većinskog naroda i za ovakve promjene statuta ne postoji nikakav opravdani razlog. Dapače, možemo se pitati zbog čega Andrej Plenković i HDZ stalno rade ustupke pogotovo određenim nacionalnim manjinama. S druge strane, kada bi se vijećnici obratili u konkretnom slučaju nakon eventualne promjene ovog statuta Ustavnom sudu sa ovakvim novim sazivom Ustavnog suda koji je ponovno izglasan kao politička trgovina, ja ću pustiti vama vaših pet, vi pustite nama naših pet, bez da se primijenio kriterij izvrsnosti. Pitanje je kako bi odluku taj Ustavni sud donio. Dakle, pravna nesigurnost u državi nam se stalno nastavlja, povećava i građani više ne znaju na koja prava imaju pravo, a na koja nemaju. Građani su razočarani i zbunjeni. Tome jednom treba doći kraj. Vi ste zapravo vrlo pristojno, vrlo razumno upozorili na jedan problem. Čućemo sada i o čemu je konkretnije riječ, ali odmah ste napadnuti. Dakle, vi praktički nemate pravo reći ono što muči ljude, a da ne bi bili napadnuti kroz novosti koje financira proračun. Recimo, oni više ne napadaju vaše bivše stranačke kolege iz propalog takozvanog Domovinskog pokreta, nego se točno vidi da ova jezgra žitna koja se odijela od kukolja, okupljena oko stranke Dom i nacionalno okupljanje, je sad meta novosti, kao što je nekad bio DP. Pa da, naravno, mi smo meta zato što govorimo stvari onakve kakve one zaista jesu. Ako se u županiji smanjio udio određene nacionalne manjine na manje od 5%, oni su po postojećem statutu izgubili pravo na zamjenike župana. I to je jedina istina. Oni su, dakle, ipak nekoliko dana nakon ovog događaja izglasali promjenu tog statuta i dobili nazad svoje župane, češka i srpska nacionalna manjina, i bojim se da će to tako onda u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji zauvijek i ostati, barem dok ne dođe do promjene Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina. Oni se na taj zakon pozivaju, taj je zakon vrlo, vrlo benevolentan prema nacionalnim manjinama, a nakon ove moje izjave novosti su ponovno komentirale ili stavile možda čak moje izjave i na naslovnicu sa vrlo, vrlo smiješnim komentarom, otprilike da kako se ja usuđujem protiviti se toj njihovoj želji i nastojanju da ipak zadrže zamjenike župana, a njih u županiji ima tek nešto malo manje od 5%. Tako da oni bi vjerojatno htjeli da se i ta formulacija, da nije dovoljno da je za ostvarivanje nekih prava udio manjinskog stanovništva na određenom području iznad 5%, nego bi trebalo promijeniti u svim zakonima, po njihovom mišljenju vjerojatno, tu rečenicu da imaju oni ta prava i ako ih je malko smanje od 5%. To je otprilike, gospođo Lozo, kao da eto, vi uđete u drugi krug, jer ste zapravo jedna od rijetkih kandidata i kandidatkinja koja sigurno može pobijediti Zorana Milanovića u drugom krugu. Da uđete vi u drugi krug, pobijedite ga, on dobije recimo 48 cijela nešto, vi dobijete 51 cijela nešto. I kako se vi osuđujete reći da ste pobjednica, jer je on skoro dobio 50 i više posto. To je otprilike tako. Uz napomenu da je nešto slična situacija i u Zagrebu, gdje zapravo se uopće ne zna temeljem čega SDSS ima zastupnika u Skupštini grada. To je upravo tako kako vi kažete. A
Ono što mene u biti dodatno muči, a to sam ovdje u ovom komentaru i naglasila, da mi nije jasno zbog čega se njima od strane HDZ-a i partnera, među kojima su sada i naši bivši stranački kolege iz DP-a, daju toliki ustupci i daju ustupci i daju privilegije i otvaraju novi financijski kanali i pitam se gdje je tome kraj. Ova država stvarno više ne funkcionira na pošten i na pravedan način. I to su zastrašujući razmjeri. Na što bi tek sličilo unutarnje uređenje u zemlji da Hrvatska nije pobjedila u Domovinskom ratu? Otprilike kao Bakarićeva Hrvatska, sve smo slični tome. Pa mi smo tome slični i zato ja kažem, Hrvati, građani Hrvatske, pošteni građani drugih nacionalnih manjina, dignite se, probudite se, idemo ostvariti novo hrvatsko proljeće. Kako komentirate činjenicu da su vaši dojučerašnji stranački kolege digli ruke, zapravo stisnuli gumbić skupa sa Miloradom Pupovcem i da će se te iste novosti financirati sa stotinama i stotinama tisuća eura, onda se javio tamo neki Spahić pa kaže 30% smo im smanjili, pa koliko ste dali za Vida televiziju, koliko za druge stvari, iz koje to ćemo tek vidjeti temeljem tih natječaja, čije rezultate ćemo znati u veljači, ali u svakom slučaju Pupovac, ako računamo i takozvane kulturne centre protiv kojih recimo ministar Dabro nema ništa, će dobiti mnogo, mnogo više novaca nego što je prije dobivao. A upravo na kritici takvog načina funkcioniranja i etno biznisa koje radi vlada Andreja Plenkovića s Pupovcem, na toj kritici su dobili glasove ljudi i prevarili ih. Pa to je ta izdaja Domovinskog pokreta radi koje smo se mi, većina članova Domovinskog pokreta, odvojili i formirali svoju novu stranku Dom i nacionalno okupljanje. Upravo radi tih izdaja. Mi smo ih vidjeli dok su još bile u začetku, a sada, već i na ovom proračunu, sada to vidi cijeli hrvatski narod. I govoriti da se radi o nekakvim smanjenim pravima za dotiranje i novosti i druge financijske pakete za srpsku nacionalnu manjinu, a posebno još za Srpsku pravoslavnu crkvu, to je lažno prikazivanje da su oni dobili išta manje nego prije, zato što su zahtjevi u proračunu bili povećani, pa kad su smanjeni na istu mjeru kao lani ili malo više nego lani, onda se to izračuna da je to kao neki postotak manje. To je jedna prevara, to je hipokrizija i to treba jasno govoriti. A ja ponovno pitam, radi čega je potrebno toliko sredstava davati za djelovanje protiv Hrvatske države? Možda zato jer drug AP nakon svoje žene najviše voli ili u vladi, ali to je vrlo suspektno, Ninušku, Obuljen. Pogledajte. Šta hoćete vam kažem za zaljubljenu Ninu? Imam suprugu koju volim i Ninu koju sam afektivno zaljubljen kao ministricu. Je li to dovoljno? Ova ljubav skupo košta, ali ne Andreja Plenkovića, nego hrvatski narod i hrvatski državni proračun. Lako je biti zaljubljen i ljubav plaćati sredstvima iz proračuna. Nije tu pitanje samo sredstava, nego je tu pitanje tema i programa koji se kroz to ministarstvo financiraju. To je ono što mene boli i ne samo mene. Ja sam uvjerena da Hrvati vide na što to sliči. Ovim razotkrivanjem te posebne ljubavi prema ministrici Nini Obuljen, Plenković se u biti razgolitio do kraja. On se inače drži na određenoj distanci od svojih ministara, drži ih pod
pod određenom stegom. Kada se neko njih uhvati ili ga uhvate u nekoj nepodopštini, on se lako od njih distancira, da ništa ne zna. To smo sada najnovije vidjeli kod ministra Beroša. Ali ova ljubav izražena prema ministrici Nini Obuljen pokazuje da on, pogotovo u slučaju njenog ministarstva, ne da podržava sve što ona radi, nego ju dapače i potiče. A to sve što ona radi, to je upravo ono što smo mi, današnji članovi stranke Dom i nacionalno okupljanje, htjeli da se u Hrvatskoj prekine, da se zaokrene put kojim Hrvatska ide prema neojugoslavenizmu i da se zaokrene nazad prema hrvatstvu i njegovanju hrvatske kulture. Ja vam mogu vrlo lako nabrojiti samo nekoliko primjera koji su zastrašujući iz domene djelovanja te ministrice koju premijer ovako nježno brani. Ako recimo pogledate Brijune, koje iz godine u godinu svako ljeto okupira jedan notorni Rade Šerbeđija sa svojom jugosvitom. Ljetuje tamo, organizira kao nekakvu kazališnu ljeto, kulturno ili ne znam kakvo. Orgije, u navodnim znacima. Kako bilo da bilo. Taj Rade Šerbeđija je sam sebe stavio, svoje ime i potpis na deklaraciju o zajedničkom jeziku 2017. godine. Dakle, ministrica je tada već bila Nina Obuljen. Inače, Rade Šerbeđija koristi to kulturno ljetovanje, dakle, okupaciju figurativno rečeno Brijuna još od, čini mi se, 2000. ili 2001. godine. Uskoro će slaviti srebrni pir sa Brijunima tamo. Ali ministrica Obuljen je ministrica od 2016. godine. A 2017. neka skupina Jugoslavena, komunista, ne znam koga čega, objesnih ljudi koji ne znaju više šta bi sa sobom, ne mogu Hrvatsku vidjeti na crtanu, negdje tamo, valjda u Sarajevu, odluči napisati deklaraciju o zajedničkom jeziku. To je valjda negacija hrvatskog jezika, to je neki jugoslovenski jezik, nemam pojma. I na njega se nadopišu Hrvati, ili hrvatski državljani, bolje da kažem, koji od tada do danas, uključno danas i uključno sve dok se ne ostvari novo hrvatsko proljeće, će živjeti na hrvatskim jaslama. I plaćat će im se što plaće, što honorari, što različite druge dotacije upravo putem Ministarstva kulture i medija. E pa mi se zalažemo protiv toga. Imate onda drugi primjer. Venecijanski bijenale. To je svjetska kulturna izložba bijenale, znači svake druge godine. Hrvatska u pravilu tamo ima svoj paviljon. Ove godine je za taj projekt izdvojeno iz hrvatskog proračuna, dakle opet putem tog ministarstva, 330.000 eura. Ko su bili kustosi, kakva se politika u cijelosti tamo odvijala, to možemo jedan drugi puta razgovarati do detalja. Ja ću samo izdvojiti jedan eksponat, neku sliku, koja nosi naziv, da ga prevedemo sa engleskog na hrvatski, Probudi me u Jugoslaviji. U hrvatskom paviljonu za 330.000 eura našeg novca. Čemu to služi? Dobro, to je Nina Obuljen. Zapravo, ajmo kad vidimo koliko recimo ti zamjenici župana u Bjelovaru imaju plaće, imaju kartice, imaju službene aute. Koliko to košta hrvatski narod? Sjećam se da ste vi u predkampanji išli, mislim, u Sloveniju pa ste uspoređivali cijene u Sloveniji
sa ovima u Hrvatskoj. Plenković i njegov kandidat i kandidat Penavinog DP-a i drugih žetončića, Primorac, zapravo oni govore kako se super živi u Hrvatskoj, kako su plaće narasle 30%, a koliko su narasle cijene, zašto o tome ne govori, zašto je prodao kunu tako jeftino, što vi o tome mislite, o prodaji nacionalne valute, o tome da zapravo, evo, na primjer, vaš bivši stranački kolega koji je zapravo jedan odiozan tip, nekakav Tokić iz tamo Zadarskog zaleđa, taj je izdao i familiju, i oca, i majku, i taj je izdao i kućnog ljubimca, i Plenkovića, pa mu se sad vratio i sad će on, kao mislim da je završio neki Harvey Norman fakultet, sad će on uhljebljen na mjestu državnog tajnika u Ministarstvu demografije, koja nema vjerojatno ni sobu za njega, ali ima kartice, službeni auto, pomagati valjda da bude još više Afrikanaca kako priželjkuje Dubravka Šuica u Hrvatskoj. To će biti taj demografski bum koji oni najavljuju. Uhljebništvo s jedne strane, bajke koje priča Plenković s druge strane, i cijene. Vi ste jedina predsjednička kandidatkinja koja, eto, nije bilo vam teško otići do Brežica, pa nam to recite radi ovih gospođa koje su sve za vas. Kako se živi u Sloveniji, kakve su tamo cijene, kako ovdje, i usput ovo uhljebništvo koje zapravo nema kraja tome. Prvo da komentiramo ove zamjenike župana u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, ali i u drugim, na drugim razinama, bilo lokalne uprave i samouprave ili u drugim institucijama. Recite ovako, je li uopće bilo potrebno da DP se toliko zalaže da kao više ne bude srpskih manjinaca u vladi, kada njima uopće ništa ne fali? Svi koji su bili u vladi su raspoređeni na druga mjesta, razni savjetnici, pomoćnici, ovakvi, onakvi. Nitko nije ostao bez svojih dotacija, pa onda ne moraju nominalno biti niti u vlasti. Još im je ovako bolje, ne snose nikakvu krivicu, niko ih ni za što ne može prozvati, a oni jednako uživaju na svojim pozicijama, na dobro plaćenim mjestima i mogu sa tih pozicija provoditi ono što je u biti najgore za Hrvatsku, te politike srpskog svijeta. To je zastrašujuće. Dakle, kada naši članovi naše bivše stranke kažu nas ne zanima što se sa SDSS-om događa na lokalnoj razini, zar to nije isto određena izdaja onih ideala za koje smo se zajednički zalagali prije prošlih izbora? Pa evo, recimo, gospodin Pavliček je imao preskonferenciju za Marka Babića i njegovo sveto ime, herojsko, i za djecu u Borovu naselju ne može se izgraditi sportska dvorana, ali srpski kulturni centri će se graditi i Dabrić nema, da brisimo ništa protiv toga. Točno. I kada bismo izračunali po udjelu stanovnika koliko otpada, na koliko pripadnika srpske nacionalne manjine se gradi jedan kulturni centar, to je oko 3000, ispada da bi ih u Hrvatskoj za hrvatske potrebe trebalo izgraditi oko 1300. Umjesto toga može se izgraditi 600-tinjak, recimo, sportskih dvorana, a ostalo da budu kulturni centri. Hrvati bi pristali da ih po 6000 spada na jedan kulturni centar. Ovo govorim sve, naravno, malo sarkastično, jer za takve stvari u hrvatskom proračunu financija nema. Za sve drugo redom ima. Pitao sam za cijene. Ja neću biti ko u kviskoteci, ko ona da. Nekakva Danijela tamo. Oni misle da su predsjednički izbori kviz. Ali bez obzira na to, vi ste i prije nekih sučeljavanja otišli tamo. Kakve su cijene u Sloveniji, kakve u Hrvatskoj? Mislim, Milanović to ne zna. Da. Ne znaju ni ministri, ne znam. Onaj tamo, Andreja Antoaneta Šušnjara, njemu žena peče kruh doma ili kuva, kako on već kaže. Pa ne znam koliko su jaja, koliko je brašno.
Jedna je stvar što su u Hrvatskoj cijene manje više sada nakon skoro dvije godine da smo uveli euro, što je samo po sebi jedna nesuverenitetska mjera. Samo su prepisane, dakle, iz brojčanog iznosa kuna u brojčani iznos eura. Toliko je poskupljenje. Ako je postalo normalno da na tržnici jedan običan krumpir košta euro i pol ili dva, to su strahoviti iznosi. Ili ono povrće koje je bilo u bescjenje, nekakve tikvice koje nitko možda ni ne voli, ili mrkva, luk, to je bilo u bescjenje. Vi danas ne možete u bescjenje kupiti ništa. Ja ne znam košta li u Hrvatskoj išta manje od jednog eura, a to je 7,5 kuna. Što se tiče cijena u Sloveniji, mi smo u tom eksperimentu jednom kojeg smo proveli kupili identične artikle u identičnom trgovačkom centru, to jest lancu, sa hrvatske i sa slovenske strane. I razlika je bila pozamašna. Oko 1/4 ukupnog iznosa je iznosila razlika u cijeni. S time da u Sloveniji svi artikli su porezovani sa PDV-om od 9,5%. U Hrvatskoj neki zaista 5%, ali njih je vrlo malo, a to je bila elementarna košarica koju smo mi kupovali, a ostali 25%. Dakle, moje je osobno mišljenje i volila bi da to netko jedanput našoj hrvatskoj javnosti objasni, da razlika u cijenama istih artikala u Hrvatskoj i u drugim zemljama u okruženju nije toliko velika isključivo zbog PDV-a, nego tu mora postojati još neki razlog. I to se onda širi i na druge proizvode, neprehrambene, i redom dalje, i redom dalje. Povrh toga, ono što... Zato su neki ministri, budimo otvoreni, u Plenkovićevoj vladi mafijaški povezani sa stranim trgovačkim lancima i zapravo nemaju im ne samo hrabrosti, nego ih ovi drže ih u džepu i pune im džep, pa zbog toga, eto, neću nikog za sat imenovati, ali uskoro ih hoću. Pa to je čista korupcija, ništa drugo. Ja samo znam da Hrvatska otprilike dvostruko više uvozi prehrambenih i drugih proizvoda nego što ih izvozi. I mi živimo u biti od uvezene robe i normalno da je onda i ta roba skupa. Htjela sam ukazati na još jednu situaciju. Danas se i ovih dana jako puno govori i o standardu umirovljenika koji je, pogotovo s obzirom na cijene o kojima sad pričamo, zastrašujuće nizak. I ja zaista im se divim kako uspijevaju preživjeti od mjeseca do mjeseca. U velikim gradovima umirovljenici, naročito oni koji žive sami ili nemaju djecu da im pomažu oko kupovine, su osuđeni kupovati u malim kvartovskim dućančićima u kojima su cijene još daleko mnogo veće nego u velikim centrima na periferijama grada. I zaista se čovjek pita koji su to čarobnjaci koji uspijevaju preživjeti kraj s krajem i kako se oni hrane. Mogu li oni uopće sebi priuštiti da paze na svoje zdravlje putem zdravije prehrane? To su sve teme radi kojih bi ja voljela da nakon ove velike promjene koja sada dolazi 29.12. kad imamo šansu početi, da tako kažem, jedno veliko pospremanje u Hrvatskoj, da nakon te promjene na Pantovčaku taj kotač se zakotrlja dalje. Ja želim do kraja Hrvatsku vidjeti da se vratila Hrvatima, da imamo porast industrijske proizvodnje koji bi nam bio čvrsti oslonac za gospodarski rast, a ne kao što je sada slučaj da 70% BDP-a se odnosi na usluge. Pa ne možemo mi živjeti od turizma samoga. Industrijska proizvodnja u BDP-u je otprilike 25%. Pa onda koja država... Porez na nekretnine
gdje se onda i te stvari još ugrožavaju dodatno? To sve utječe na jednu veliku pravnu nesigurnost u zemlji. To učestale promjene zakona koje se odnose na poreze i to povrh drugih poteškoća za naše vlastite građane, za male iznajmljivače kojima sam također dala svoju podršku. Bez obzira što sama ništa ne iznajmljujem, ali mogu razumjeti ljude koji se trude i žive od 2 mjeseca, 3, moraju preživjeti cijelu godinu, školovati svoju djecu i pobrinuti se sami za sebe. Iz tih krajeva se daleko manje mladi onda i iseljavaju jer su koliko toliko zadovoljni. Ali ne, Hrvatskoj državi to također ne paše. To je sjajna demografska mjera za Dalmaciju, odakle je ministar demografije. Ali, povisiti porez, to je... Htjela sam reći, ta pravna nesigurnost i kontinuirane promjene u sustavu oporezovanja ili oporezivanja u biti. To dovodi do toga da strani ulagači zaobilaze Hrvatsku. Zaobilaze Hrvatsku. Pa ne možete vi napraviti jednu investiciju, uložiti neka velika sredstva, a za 2 godine vam se sustav naplate poreza promijeni. To niko ne želi. Bježe u zemlje u kojima je porezna politika stabilnija. Gospođo Lozo, ja sam namjerno, to gledatelji možda i nisu očekivali, ne prekidam, i pustio sam vas da vide, da širi spektar ljudi vidi, cijela javnost, kako vi sjajno baratate i ne samo ideološkim i svjetonazorskim temama koje obrazlažete i argumentirate u skladu sa svojim svjetonazorom, baš kako treba, ali... Vi znate mnogo toga o mnogo čemu, ali ne možete dobiti prostor. E, to je sad ono što zapravo treba ljudima rastumačiti, zašto sam se odlučio napraviti ovakvu emisiju danas. Da vide ljudi da postoji pametna, obrazovana, obiteljska, sjajna žena koja vjeruje u ono što govori i koja to živi. Vaši protukandidati, baš kao što smo rekli, kao da su u diskoteci gdje bi ih Pavletić sve potaracao, ali oni misle da su ono odgovori da, ne, da sad treba ono TikTok snimat. Jedni poput Sport Bilija pokazuju tenisice, s tankim nogicama idu u teretanu, onda drugi glume Kolindu pa uzmu malo manji kotao pa tamo nešto kuhaju. Zapravo treći su usred nekakvih afera o kojima ćemo nešto kasnije jer se nalaze sa nogometašima koji to nisu, ali zapravo to je prava cenzura. Vi ste žrtva cenzure, jer vi imate što pametno za reći, ali ne daju vam prostor, nego vam daju malo prostora, sama forma. I to je problem kod te Nine Obuljen i općenito definiranja i informativnih programa i kontrole i tako dalje, gdje se sve pretvori u estradu, zabavu, a kad vi pričate, kažu o ideologiji priča, ali srž svih problema jest u ideologiji i ovome mi ne bi pričali da su institucije, da nisu prebrežene od tih duboko državnih nekakvih razgranatosti njezine i tako dalje. Zato su cijene takve kakve jesu. Zato dolaze takve nelogične mjere. I kako vi gledate na 8, nećemo nikog imenovati, protukandidata. Vidio sam da ne želite čak niti ispod pojasa udarat. Vas ne mogu udarat i zapravo je to možda vama i pogreška u kampanji. Jer vi, koja ste čista ko suza, zapravo bi mogli ispod pojasa udarat druge, a ne želite. Zašto? Ja to ne želim raditi. Tako sam odlučila u startu, a drugačije nisam niti mogla odlučiti i ta mi odluka uopće ne pada teško, zato što sam to upravo ja. Ja se tako ne odnosim ni prema kome i mogu diskutirati sa svakim od protukandidata, ako se ukaže prilika, na ideološkoj razini ili na bilo kojoj drugoj, da razgovaramo argumentima. A ja vjerujem da onaj ko udara protukandidata, a pogotovo koga udara nekorektno ili ispod pojasa, kako vi kažete,
time automatski šteti sebi. Ja ne želim sama kvariti svoju sliku o sebi. Ja želim govoriti o svom programu, o onome što je potrebno Hrvatskoj, što ja vjerujem da ja donosim Hrvatskoj i uopće ne želim komentirati druge kandidate, barem ne dok se oni ne diraju u mene. S druge strane, mnogi od njih, trenutni predsjednik Milanović na prvom mjestu, svojim dosadašnjim mandatom i djelovanjem u tom mandatu, a drugi tijekom kampanje i prikazivanjem sebe u ovom ili u onom svjetlu, po mom mišljenju, sasvim dovoljno rade sami protiv sebe. Ne trebam im ja u tome pomagati. Pomaže im njihov PR koji, recimo, Dragana Priborca nagovori da se slika sa Stipom Mesićem. Milanović već ima tih slika od ranije. Kako vi komentirate? Ali ja ću vas za Šerbeđiju pitati. Jedan i drugi u tog nekakvog lošu kopiju generala Prkačina, Radeta Šerbeđiju, gledaju kao u Boga. To je ono zaljubljenost na razini ljubavi Andreja i Ninuške. Vaša dva ključna protukandidata s kojima se borite, protiv kojih se borite za ulazak u drugi krug, dakle Milanović i Primorac, su zaljubljeni u Radu Šerbeđiju i u tu vrstu Titovih jugoslavenskih brijuna. Zašto vi niste nikad osjetili potrebu biti dio tog lažne te društvene elite koja misli da je fotografija sa Šerbeđijem nešto što će im donijeti popularnost? Kao da su nekakve jugoslavenske Ivane Knol. To nije moje društvo i ne bi moglo biti nikada i ni na koji način. Zbog toga što Rade Šerbeđija potječe, dakle, iz miljeja jugoslavenskog. On je, bez obzira njegove glumačke kvalitete ili nekvalitete, uopće neću analizirati, to nek radi neko drugi. Ali njegovo ponašanje... Ima glumačke kvalitete i Sergej Trifunović šta pse huška na žene u Splitu. On je sjajan glumac, ali je potpuni luđak. Ja bih se usudila reći ovako. Mnogi hrvatski političari, i ne samo političari, i ljudi iz javnog života, jednostavno imaju neki kompleks, ja ne vidim drugog obrazloženja, neki kompleks da unizuju sami sebe na račun ljudi koji dolaze ili potječu iz Jugoslavije ili dolaze iz Srbije. To vidimo po repertuaru koji se nudi na kulturnoj karti Hrvatske već godinama. Tome također, naravno, kumuje Nina Obuljen, ljubljena ministrica. I jednostavno, meni je taj kompleks manje vrijednosti Hrvata potpuno nerazumljiv. Mene to sve skupa uopće ne zanima. Mene zanima razvoj Hrvatske, mene zanima vraćanje Hrvatske Hrvatskoj. Je li razlog za ovako snishodljivo ponašanje naših političara u tome što se dugi niz godina, dugi niz desetljeća Hrvatima stalno povijala kralježnica, Hrvati su uvijek nekome loši, Hrvati su uvijek nekome krivi. Ja kažem ne. Ja kažem tome više mora doći kraj. Mi nismo nikada vodili nikakav osvajački rat. Mi nismo nikome ništa krivo napravili. Ostavite nas, to govorim susjedima i onima u Hrvatskoj koji ne vole Hrvatsku, ostavite nas više na miru. A mi, vi, hrvatski narode, dajte dignite glavu. A šta je s tim nacionalnim ponosom, gospođo Lozo? Sustavno su ga ubijali, što se najbolje vidi na primjeru hrvatske nogometne reprezentacije. Od progona naših nogometaša, jer su pjevali i pjevaju Thompsona, napada na Šimunića, na Dejana Lovrena, na Luku Modrića, od zaista napada na navijače kojima je ovo sramotno vodstvo Hrvatskog takozvanog nogometnog saveza
u Njemačkoj zabranjivalo da unose zastave sa prvim bijelim poljem na utakmice. Nisu, hvala Bogu, uspjeli sve spriječiti. Pa ako se mi tako ponašamo, šta onda očekujemo od austrijskih vlasti? Zbog čega onda oni ne bi micali taj grb sa Blajburškog spomenika? Gdje je nestao taj hrvatski ponos i kako komentirate to usporedo ubijanje nacionalnog ponosa sa razvojem i podilaženjem jugoslavenstvu i razvoju srpskog sveta? To se sve događa upravo zato što nam državu i politiku vode osobe koje nemaju domoljubne osjećaje. Oni su činjenično Hrvati. Oni su se možda tu rodili, imaju domovnicu, osobnu iskaznicu. Na kraju krajeva kandidirali su se i dobili određene pozicije u toj državi i oni na to gledaju kao na jednu formu, ali tu nema domoljublja. Pa možete li vi zamisliti nekoga od aktuelnih političara u Hrvatskoj da bi išao intervenirati u Austriju radi ovoga ili u Mađarsku radi nečeg drugog ili pisao notu u Srbiju radi nečeg trećeg? A to sve skupa, što se tiče recimo ovih sada pred nama predsjedničkih izbora, spada u domenu međunarodne politike koja u Milanovićevom opisu posla ili dnevnog rasporeda uopće ne postoji. On je postao izolirani političar. Dobro, on ima izvrsne odnose sa Miloradom Dodikom. Da, to je svakako vrlo pohvalno za njega. Ali pogledajte sada što se dogodilo u subotu. On je izbjegao čak otići i na jedan multilateralni kao kulturni skup na otvorenje obnovljene katedrale Notre Dame u Parizu pod izlikom da mora ostati u Zagrebu i primati prisegu novoizabranih ustavnih sudaca. Dakle, ta prisega nikako nije mogla, nakon što je već prekoračen rok za izbor ustavnih sudaca. Već smo živjeli u ustavnoj krizi. Onda su ju sami prethodni saziv sudaca krizu produbili time što su sami sebi produljili mandat mimo barem konzultacija sa Saborom, a kamoli uz njihovo uz odobrenje Sabora. Dakle, Milanović je sam sebe izolirao, živi unutar granica Hrvatske, ovdje se ljuti, dobacuje, uvodi jedan ulični žargon u komunikaciju. A sad je dobar, u ovoj kampanji. Ja gledam na... Koji pravi Milanović? Ja gledam... Svađalica ili ovaj sad? Na 5 godina i mislim da naši građani ne bi trebali zaboraviti što je sve on radio, govorio ili na što se je ljutio u razdoblju od 5 godina. Isto tako, ova njegova šutnja sada ili izostanak burnih reakcija pokazuje još jednu stvar, a to je da on ne nudi apsolutno ništa u obliku svog programa za narednih 5 godina. On ne nudi apsolutno ništa. On nije rekao jednu jedinu rečenicu o svojim nakanama što on kani raditi sa Hrvatskom i kako i kuda je voditi za slučaj da on to tu priliku dobije. Izbor 10, odnosno nekima i produljenje ustavnih sudaca zapravo najbolje govori kako oni funkcioniraju. SDP, HDZ. Zajedno su, kada je bilo na dnevnom redu izglasavanje, kada je bila ratificirana Istanbulska konvencija, složili su se oko Marakeša, oko miniranja izbornih reformi, pokušaja referenduma, kada je recimo Sova kolega Šeks čestitao Peđi Grbinu. Milanović to ne komentira. Sutkinja bezbradica Ustavnog suda, osoba koja je poznata kao aktivistica, koja je kao odvjetnička aktivistica zapravo zastupala takozvani istospolni par, pa da djecu dobe na raspolaganje za ne znam šta,
Mislim, pa to je odvratno. Ali tu su se dogovorili, a kako evo, i takozvani DP je bio isto za njih. I Pupovac, tu, to je zajedničko glasanje. Na istoj svi strani, kao i Novosti, a da ne govorimo o ovim zgubidanima iz Možemo. Dakle, svi s jedne strane, s druge strane, Dom i nacionalno okupljanje, Hrvatski suverenisti i Most. Da, zato što je tu na dijelu ta politička trgovina, to je u biti jedan vid također, mogli bismo reći, korupcije. Postoji kriminalna korupcija u smislu stjecanja neke materijalne koristi. Već smo spomenuli danas Beroša i tako to ide u Hrvatskoj u nedogled. S time da bi za cjepiva tek treba odgovarati za milijarde. I ne, nismo nikada dobili odgovore koje je naš kolega Stjepo Bartulica mu bio uputio u ono vrijeme i poslije COVID krize, upravo u utrošenim sredstvima. A ovdje što se tiče izbora ustavnih sudaca je na dijelu politička trgovina i ono što meni još dodatno smeta, mi smo ove godine imali 63 ili 64 aplikacije za ustavne suce. Zanimalo bi me da taj odbor za ustav saborski objasni hrvatskoj javnosti zbog čega je ovih 10 koje su oni izabrali i po čemu bolji i kvalitetniji kao pravni stručnjaci i eksperti od ostalih, odnosno odbačenih 53 ili 54. Ali to pitanje, odgovor na to pitanje mi u Hrvatskoj nikada nećemo dobiti. Mi to nikada nećemo dobiti zato što se radi o jednostavno jednom balansu. Broj tih sudaca mora biti paran. Što će biti za 8 mjeseci kad će se treba birati preostala 3? Ali oni su onako, ja mislim, nebitni. Imaju i drugi politički sustav koji uopće ne poznaju. Ali mi smo ovdje dobili aktiviste, dobili smo bivše političare. Mi nismo dobili... I neke onako... Krem de la... Lakmus papir, zapravo, pardon, ne lakmus papir, nego lapsus. Znači, nego neke koje eto tu za ukras služe, koji imaju izdvojena mišljenja, uglavnom oko pravih pitanja. Časti i oni su tu časne iznimke. Ali, jesu. Ali zašto profesor Palić ne može biti ustavni sudac, a može biti jedna bezbradica iz Kistanja ili recimo Abramović koji je nečasno zastupao protuhrvatske interese tijekom spora oko Savudrijske vale, onda još tamo čujem da imaju i nekakve, to vi nećete komentirati, da su to i isto da kao Plenković i Ninuška, tu ima i ljubavnih veza i svega i svačeka. Imamo ustavnog suca koji je povodom 100. obljetnice Kineske komunističke partije glorificirao tu monstruoznu nedemokratsku diktaturu koja okupira Tibet, progoni kršćane, Ujgure i tako dalje. Dakle, ovi koji se biraju, osim časnih iznimaka, kao što ste rekli, koji se valjda provuku tu i tamo, oni moraju biti birani kao podobni po kriterijima jugoklike i po kriterijima globalizma. I sada, kako će u kompletu taj Ustavni sud presuđivati i kakve odluke donositi tijekom dugačkih narednih 8 godina kada se pojave sporne situacije oko promjene spola, oko sakaćenja djece, oko ponovnih pokušaja posvajanja djece od strane homoseksualnih parova, posvajanje djece iz trećih, uključno i afričkih zemalja, to je u Hrvatskoj srećom završilo, ali ne znam koliko se do sada usvojenu djecu, na koju smo svi pomalo u međuvremenu zaboravili, prati u njihovom rastu i razvoju. I što jesu li uopće sva ta djeca tu? Brojevi su se i tada, kada je to bilo u žiži javnosti, u žiži interesa javnosti, razlikovali ovisno o izvoru. Tako da, kažem vam, koju god domenu djelatnosti u Hrvatskoj vi spomenete, tu je nešto prljavo, tu je nešto što treba pročistiti. I onda se čovjek pita je li to sve moguće dovesti u red. A ja kažem zaista moguće je. Mnogo, mnogo toga ovisi o glavi.
Predsjedničke ovlasti jesu, kad ih se taksativno nabraja, relativno skromne, relativno skučene, ali kada ih predsjednik prione i radi ih, onda te ovlasti nisu male, a povrh toga predsjednik može pokazati interes, otvarati teme, nametati teme da se rješavaju i izvan tih svojih ovlasti. I to je ono što Hrvatskoj treba, i da na čelu zemlje jedanput bude osoba koju se ne može ucijeniti, koja nema repova, kojoj se ne može ništa prišiti. To bi bila jedna revolucionarna promjena za Hrvatsku. To bi bilo takvo osvježenje da sami Hrvati se možda u prvi čas ne bi mogli snaći, da ih vodi osoba koja će bezkompromisno govoriti ne valja ovo, ne valja ovo, ne valja ono. Nakon Milanovića mora pasti Plenković, da jedanput možemo reći oba dva, oba su pala, kao pokojni Filip Gačina, mislim da se zvao, iz Šibenika. I da se Hrvatska pročisti od tog jugoslavenizma, od srpskog svijeta, od korupcije, od klijentelizma. I to bi bila jedna osnova koja bi omogućila i da se naši mladi prestanu iseljavati, i da se iseljeni počnu, ako Bog da, vraćati u Hrvatsku. To je ono u biti. U sve ove probleme koje smo već jako dobro elaborirali i uvijek se nekako vrtimo uglavnom oko tih ideoloških, jer one su veliki teret na duši svih Hrvata. Ali izvor svih problema. Postoji jedan problem u Hrvatskoj kojeg ja nazivam problem iznad svih problema. Jako, jako me zabrinjava, i vjerujem ne samo mene. A to je zamjena stanovništva koja nam se događa sada i ovdje i svakoga dana. Zamjena stanovništva. I za koga se mi borimo ako za 30 ili 50 godina u Hrvatskoj će još živjeti poneki umirovljenik, to ćemo možda biti mi ili netko mlađi od nas ako tada poživi, a neće biti mladih Hrvata, neće biti radno sposobnog hrvatskog stanovništva, nego će tu živjeti neki drugi ljudi. Ali ovi uopće nemaju nikakve strateške planove o tome. Međutim, ipak ćemo se mi na ovu temu još nastaviti nakon priloga, jer znate, recimo glavni grad Zagreb, gdje živi najviše stanovnika u Hrvatskoj, to je glavni grad, zapravo vode ljudi koji se zalažu za zamjenu stanovništva. Jer oni znaju da je to sutra možebitno njihovo biračko tijelo. A toliko ih muči taj sam postupak, taj proces zamjene, sama ta riječ, da onda zamijene nogometaše za poduzetnike. Tako je i recimo Milutin Ivane Kekin, zapravo jedan na jedan išao razgovarati, barem je on to tako mislio, sa nogometašem Nikicom Jelavićem, i onda smo zapravo odlučili razgolititi te narikače koje kmeće i koje zamjenjuju nogometaše i poduzetnike, a gdje neće raditi na zamjeni stanovništva. Bio je dobar vikend, jel da? Šokiran svaki dan, kako ih nije sram, kukanje od toga mukama. Miran, tih. Ogorčen, zasičen. Nije ništa zvonilo ujutro. Još jedan uhapšen. Dobro je to. Kao i ovi manje ugledni likovi iz podzemlja. Hajmo jedan na jedan. Niste znali ni za jednog svog da je upleten ili povezan s mafijom. Hajmo jedan na jedan. Kao što ni ovima s kojima se zločinački udruživao. Samo da plastično to objasnim. A to je da je jučer prijeđena crta. Sad je vrijeme. A već sad mogli bismo reći i ugledni poduzetnici. A to ću reći ja. Objava Nikice Jelavića je tu dvojbu u potpunosti otklonila. Hajmo jedan na jedan.
Juče su se na istoj strani našli Nikica Jelavić i Mile Kekin. Prva prilika za promjenu, znaš da možemo, moramo početi tu. Bože ih sačuvaj. Pa ja zapravo ne znam treba li išta komentirati nakon ovog priloga. Zapravo posvetit ćemo mi jednu cijelu emisiju uskoro sa sočnim detaljima ovom zgubidanu Milutinu i njegovoj Ivani Zambija Kekin. Kako vi ovo gledate? Hoćete li uopće to komentirati? Vi ste puno iznad tog sveg. Ma, u kontekstu... To je ipak vaša protukandidatkinja koja je sad potonula. U kontekstu predizborne kampanje neću komentirati, ali nešto drugo hoću. Je li ova pjesma Jedan na jedan, je li to vezano uz ovaj film o Draženu Petroviću? Ja mislim da je Milutin radio novcima Zampa i tako dalje, onu jugoslavenizaciju Hrvata Petrovića. Evo, to vam je to Ministarstvo kulture i medija. Dakle, redatelj tog filma je bio Danilo Šerbeđija, sin već spomenutog Rade. O trošku... Guzonjen sin. O trošku državnog proračuna kroz Ministarstvo kulture, HAVC ili kako. Velika sredstva, obogati se i proizvede film u kojem se u cijelosti izostavi Draženov nacionalni naboj, a mi se dobro sjećamo kako je upravo on u isto vrijeme kao i Goran Ivanišević bili promotori hrvatske ideje. Dražen Petrović nije propuštao niti jednu jedinu priliku, tada je bio u Americi, da istakne pravednu borbu hrvatskog naroda za svoje osamostaljenje, napade jugoslavenske armije, da promiče tu ideju. Tada, u to doba, za Hrvatsku u širokom bijelom svijetu nitko nije znao. I to su bili zaista koraci koji su trebali otkriti naše udivljenje prema toj dodatnoj hrabrosti, iskazati cijelom svijetu istinu o zemlji koja trpi i pati i da toga u filmu uopće nema. Ja bih preporučila također Goranu Ivaniševiću da nikad ne pristane dati snimiti film o sebi ako će i njegove vezivanje hrvatske zastave oko čela biti izostavljeno iz njegovog biografskog. Mislim da je to bilo u Australiji gdje posebno večeras pozdravljamo u Melbourneu Ludviga Malića. Ludvig, veliki srdačan pozdrav, bogi Hrvati za Australiju i za Melbourne. Ono što sam vas htio također pitati, to su još neke stvari zbog koji vas prozivaju i mrze Novosti. Mrze vas zbog prezimena Lozo, jer ste udati ste u obitelj. Vaš suprug je jedan sjajan odvjetnik, Boženko, ali njegova braća su zapravo vrlo istaknuta bila u borbi za Hrvatsku, istinu o povijesti Hrvatskoj i tako dalje. Ako uzmemo što recimo vaši, zapravo braća vašeg supruga i vi i on, mislite o Jasenovcu, onda ste im odmah crvena krpa. Ili kada ste rekli da ćete svojim utjecajem kao predsjednice učiniti sve da što prije blaženi Alojzije Stepinac postane svet, to je opet crvena krpa za takozvanu Srpsku pravoslavnu crkvu koja ilegalno djeluje u Hrvatskoj. Zašto su to važne stvari? Zašto je i to važno? Pričali smo i o cijenama luka i krumpira, jer to je važno, ali zašto je ovo zapravo najvažnije? I zašto ste, eto, što ćete nam reći o Jasenovcu, pa da čuje i Vučić, a što ćete nam reći o Stepincu? I zašto vas napadaju radi toga? Znate šta je uvijek važno i uvijek najvažnije? To je istina. I mene zanima samo i jedino istina. A bilo kakve izmišljotine, laži ili etiketiranje, e toga je dosta. Idemo mi tražiti pravu istinu,
dokumentiranu istinu o bilo kojoj temi iz hrvatske prošlosti ili iz prošlosti drugih zemalja. Pa ćemo tako možda doći do situacija da se Hrvatima nepravedno oduzima njihovo kulturno nasljeđe i proglašava nasljeđem nekih drugih naroda, ili da se po planu srpskog svijeta ili po planovima SANU 1 ili 2 ili novoj deklaraciji o srpskom svijetu iz ove godine 2024. i dalje i uporno i ponovno govori da gdje god postoji neko obilježje, da to na ovaj ili na onaj način, kako su oni to već malo uvijeno formulirali, da to pripada Srbiji, da će jednog dana biti objedinjeno. Nemojmo zaboraviti da je Porfirije Perić ne tako davno rekao da granice nisu fiksne i da se mogu mijenjati. I zato ja kažem, Hrvati, opametite se. Opametite se, nemojte gledati svijet ružičastim očima kao što nam se prikazuje. Za našu vladu ove teme o kojima ja govorim ne postoje. Bili ste na Šarengradskoj adi, pa zašto za velikog, nazovi suverenista, ali ukrajinskog, a ne hrvatskog, gdje je Šarengradska ada jednako važna kao i, ne znam, ada na nekom Crnom moru tamo? Šarengradska ada je toliko jednostavno rješiva situacija. Zbog toga što je po Erdutskom sporazumu koji je potpisan u sklopu mirne reintegracije tog dijela Hrvatske nakon velebne pobjede u Oluji, rečeno i u tom sporazumu piše da je granica po sredini Dunava, koja dakle Šarengradsku adu ostavlja pri srpskoj obali ili strani, privremenog trajanja. I da nakon proteka određenog broja godina koje su protekle i istekle, će granica ići iza Šarengradske ade, obuhvatiti taj otok. To je prirodni tijek, za one koji ne znaju, možda nisu iz tog kraja, to je prirodni tijek rijeke Dunav, koji je prokopan još za vrijeme Austro-Ugarske, zato da bi zavoji na Dunavu se izgladili i da bi se riječni promet mogao lakše odvijati, pa je tako tim prokopom jedan dio hrvatskog teritorija koji je pripadao, dakle bio kopno hrvatsko, prokopom Dunava postao otok. To je ta Šarengradska ada. Ona pripada Hrvatskoj, to je hrvatski teritorij i potrebno je samo potpisati određene dokumente, pozvati se na istijek Erdutskog sporazuma po kojem je ta ada privremeno bila pod vlašću Srbije. Okupacijom. I stvar je riješena u roku 5 minuta. Ali to netko treba napraviti, a nikoga nije briga. Nije briga gradonačelnika trenutačnog Vukovara. Njega je briga gdje se može malo kupiti neke zemlje, staviti na ženu i onda preprodati. Da, nema izgradnje velikih cesta po Šarengradskoj adi, ali onaj puk koji tamo živi, ja sam se s njima sastala, mi smo saslušali njihove probleme. Oni su živjeli od riječnog ribarstva. Taj je kraj bio poznat po tome. Zašto, kako to da vi to sve znate? Ja sad da tu pitam bilo kojeg vašeg protukandidata, ma briga njih za to. Pa mene, Granovića zanima Smuđ. Mene interes... Ovi nisu nikad neki bili na Dunavu. Ova Talking Head bi se utopila tamo valjda da zapliva. Ne znam da li zna plivati. Zašto vas zanimaju takve stvari i zašto mislite da je bitno ovako sve znati i detaljno objasniti? Mene zanimaju sve hrvatske teme. Pa nisam ja ušla u ovu utrku zato da hodam po crvenom tepihu, da mi se netko klanja ili da mi se dodvorava, da mi netko otvara vrata. Meni to ne treba. Ja mirno mogu živjeti u svom malom životu sasvim zadovoljna. Ako ja neću pomagati da se riješe
neriješene situacije koje ima Hrvatska država, onda meni ova pozicija uopće ni ne treba. Meni ne treba ukrasno predsjedništvo. Meni treba stvarno, zato ja kažem, ja bih imala što raditi od jutra do mraka da se stvari u Hrvatskoj poboljšaju i promijene na bolje. Vi pričate kulturno, pristojno, a recimo podržali ste kandidata u Americi, jedini od svih kandidata i kandidatkinja ste prije američkih predsjedničkih izbora ovdje i ja na još nekoliko mjesta rekli da ste za Trumpa, sad bi svi htjeli biti za Trumpa. I međutim, evo, tamo Amerikanci u svojoj političkoj kulturi i medijima nemaju problema uopće raspravljati o stvarima za koje se kaže da su teška pitanja. Zbog jednog takvog pitanja, evo, ja ću sad reći dragim gledateljima, došlo je i do raskola u Mostu. Zato postoji kandidat gospodin Bulj i kandidatkinja, bivša članica kluba Mosta, gospođa Marija Selak Raspudić, koja se već sučelila oko jednog važnog pitanja sa gospođom Brankom Lozo. Tamo je bila i Nina Obuljen u ime Šuice i Plenkovića i Dragana Primorca. Tamo su bili baš sve te opcije koje sad imaju svoje predsjedničke kandidate. Pogledajte ko je jedini kratko i jasno oko jednog bitnog pitanja u državi gdje ima više od 90% vjernika, barem se tako izjašnjavaju, vrlo jednostavno rekla i odgovorila, a sad sami zaključite ko je pravi kandidat desnica, ko je fake. Smatrate li, krećem s vama, da je pobačaj temeljno pravo i odluka žene? Ne. Da. Da. Smatram da je. Apsolutno da. Narikače iz Možemo. Talking Head, tada, dakle, gospođa Selak Raspudić, potpuno drukčije od onog što zastupa u kampanji, izbjegava ta pitanja. Ali pitat će vas u sučeljavanjima. Evo, zato sam vas to sad tu pitao, jer tu ćete moći odgovoriti ne kao u kvizu, nego kao majka petero djece, kao sveučilišna profesorica, znanstvenica s impresivnom karijerom i u svjetskim okvirima. Znači, da, ne, ok. Onda je Marin Miletić napao Selak Raspudićku i onda je došlo tamo do raskola. Nina Obuljan zastupa stav Dragana Primorca i Andreja Plenkovića. Možemovke znamo, one, mislim, to je s druge planete neke, ne znam šta, ali možda da su Milutina pitali, šta bi, isto bi rekao, ali eto, kako, evo, tu je bilo ko na kvizu, ali ste jedini se tu poput Trumpa kratko i jasno izdvojili. E sad, kako argumentirate taj svoj stav, jer drugdje će vas opet kao na kvizu pitati, pa će vas napadati. Ovdje sad možemo to reći onako da vas ne prekidam i da kažete zašto je to vama takav stav važan i zašto se razlikujete od drugih. Smatram da svatko treba biti vjerodostojan kada nastupa pred javnošću, kada se prikazuje i želi nešto reći svojim sugrađanima i u konačnici od njih dobiti onda odgovor u vidu potpore za program koji im predstavlja. Dakle, autentičnost u prikazivanju osobe i njenih stavova i njenog života je ključ. Ako nismo iskreni, ako ne govorimo istinito ono što vjerujemo i što mislimo, onda postajemo lažni kandidati. Ja ne želim biti nikakav lažni kandidat i ja javno kažem da se zauzimam za zaštitu života od začeća do prirodne smrti. Više puta u životu sam doživjela da me se upravo zbog takvog stava smatra primitivnom, da me se smatra zaostalom, nazadnjačkom, pogotovo što sam rodila petero djece, a ja želim poručiti obiteljima, mladima, mladim obiteljima. Nemojte se bojati. Prvo, odluke koje donosite sami u svom braku, vi na njih imate pravo zadržati svoje dijete. Drugo, ne dajte se
ponižavati, da se smatrate, da vas smatraju primitivnima zato što imate mnogo djece. Djeca su bogatstvo za obitelj, djeca su bogatstvo za domovinu, djeca su bogatstvo na svaki način. S djecom i mi rastemo kao roditelji, s djecom se i mi obogaćujemo. Ponekad se rodi dijete koje je bolesno, koje ima neke poteškoće, neke se stvari daju izliječiti, neke se stvari ne daju izliječiti. I to je bogatstvo. Razvijeno društvo, kako ja želim da bude Hrvatska, će uvijek naći načina da i takvim roditeljima pomogne. Svatko ko zna takvo neko dijete ili obitelj sa takvim djetetom, dobro je svjestan činjenice, i to je zaista tako, da se kod djece sa određenim poteškoćama u razvoju svaki najmanji napredak u razvoju toliko daleko više cijeni, toliko više radosti roditelju donosi nego što je to slučaj kod zdravog djeteta, gdje uzimamo sve zdravo za gotovo pa nam zasmeta što je nekad soba neuredna ili nešto drugo od nevažnih i bezveznih stvari. Ja želim dodatno reći da se također u Hrvatskoj, a to vidimo po jednom jednostavnom primjeru brojnih reklama, uvijek, ali baš uvijek, obitelj prikazuje sa jednim, najviše dvoje djece, i to je neka sretna obitelj i oni zajedno, ne znam, piju neka gazirana, negazirana pića ili rade palačinke, nebitno što reklama prikazuje. Su gore koji mene ali, ne može odvojiti čep. Ali, hrvatska obitelj, pogotovo u ovoj situaciji demografskog suficita, može biti brojnija obitelj, to je vesela obitelj, to je radosna obitelj. Ja znam da sam rekla da ću držati svoju djecu i tako smo se dogovorili po strani, ali ovdje ću radi svjedočanstva drugim mladim obiteljima reći jednu stvar. Kada smo čekali naše peto dijete, starija djeca su bila u dobi od 6 do 12 godina u tom rasponu. Ja sam htjela, i to sam i napravila, svakome od te starije djece reći da dolazi nova beba na samo. Jer sam htjela vidjeti individualnu reakciju svakog svog starijeg djeteta. Nisam to htjela napraviti dok smo svi na okupu, pa da možda reakcija ponekoga ne bude iskrena, nego da kao ajde svi se vesele, pa onda se veselim i ja. Dakle, ja sam imala 4 razgovora sa moje 4 starije djece. I svako od te djece, bez obzira koje dobi je bilo, dakle od 6 do 12 godina, me zagrlilo, u trbuh poljubilo, s osmijehom od uha do uha. To je radost koju donosi novo dijete i novi život. I ja želim o tome svjedočiti. To je moj život. I ja ga stavljam ovdje pred svoj hrvatski narod, ne zato da bi svi morali tako živjeti, nego da posvjedočim autentičnost. Ja ne iznosim ništa lažno, skriveno ili izmijenjeno iz mog vlastitog života i sada želim da Hrvati prepoznaju da ja mogu sa svim tim svojim iskustvom, sa brojnim događajima, doživljajima koje sam već prošla u svom životu, se sada fokusirati na dolazak novog hrvatskog proljeća u ovoj našoj lijepoj domovini. Bolji kraj nisam mogao zamisliti, ali ipak ću vas pitati, jer to je jako važno. Vi ne date privatnost van, čuvate svoju obitelj tijekom kampanje, ali petero djece, barem nam recite gdje su, kakve su škole završili, što rade, je li netko od njih otišao van ili su ostali ovdje. A barem to nam recite evo za kraj. Kažu da je teško. Jedno. Djece. Vi ste imali karijeru sveučilišne profesorice, imate suprug odvjetnika, ali eto, dajte mi bar to recite da budem
da imam tu privilegiju? Jedno naše dijete sa svojom obitelji živi u inozemstvu. Jedno. Ostala djeca žive ovdje. Svi su završili svoje fakultete. Troje djece su pravnici. Jedna je kćerka arhitektica, jedna je inženjerka tekstilne tehnologije. Svi rade u svojim profesijama, imaju svoje obitelji i smatram ih blagoslovom u našem životu. Ponosna sam na njih, jako sam ponosna na njih. To su moji ljudi, to su naši ljudi. Mi imamo svoju vojsku. Ja kad za Božić prostirem stol, kad se, nažalost, samo u tim rijetkim situacijama baš svi okupimo, to već ide prema broju 20. Samo najuže obitelji. Nekoliko je sjedalica za male bebe. Gospođo Lozo, od srca vam hvala. Puno vam hvala i moj glas imate. Hvala vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, naročito drage gledateljice, eto, trudio sam se biti pristojan, ne prekidati ovu damu i pustiti je da vam dokaže da nada još uvijek postoji i da se može prekinuti ta crvena nit koja je porobila našu domovinu. Doviđenja.